Srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić te njegovi politički glasnogovornici poput onog najglasnijeg ministra unutarnjih poslova Aleksandra Vulina neprestano poturaju teze i recikliraju priče o ustaškim zločinima i pogromu Srba u Jasenovcu, kasnije i u Oluji. No daleko od toga da je priča o progomu Srba u srbijanskoj nacionalističkoj retorici usmjerena samo na Hrvatsku. Još je aktuelna južnije, na granici Srbije i Kosova, gdje su ovih dana ponovo zakuhale tenzije nakon odluke kosovskih vlasti da počnu primjenjivati uredbu o privremenim tablicama na graničnim prijelazima za automobile iz Srbije koji ulaze na Kosovo sa srbijanskim tablicama. Izazov sigurnosti cijele regije. Zbog toga su kosovski Srbi blokirali dva granična prijelaza, Jarinje i Brnjaka. Srbija je na doma granice poslala vojsku i tenkove. Vučić je čak poručio NATO snagama na Kosovu da će reagirati ako se nastavi program i spriječiti ono što se događalo 90. i 2004. godine. Siguran sam da me ljudi u NATO dobro razumiju i da će poduzeti sve da sačuvaju srpsko stanovništvo. Mi smo mali narod i nemamo toliko ognjišta da ih raspamo ili rasturamo, poručuje Vučić NATO. Događaje na granici Srbije i Kosova nisu samo lokalni konflikt. U geopolitičkom smislu oni su izazov sigurnosti cijele regije, naročito od kako se u Srbiji sve glasnije govori o takozvanom projektu Srpski svijet, za koji će već spomenuti Vulin kaže da će ujediniti sve Srbe gdje god oni budu živjeli. O tome da je među ostalima na nedavnom u Zagrebu održanom prvom međunarodnom geopolitičkom forumu o geopolitičkim rizicima i globalnom društvu 21. stoljeća i govorio je politolog Anđelko Milardović. Već 150 godina guslaju istu priču. S obzirom na velike geopolitičke koncepte spominjao sam i srpski svijet kao jedan tip tog regionalnog rizika. Naročito ako dalje krene u operacionalizaciju. Recimo Crnoj Gori ili na Kosovu, o tome govori i nalog koji je Vučiću ponedeljak dao srpskoj vojsci da bude spremna, ali ako krenu na Kosovo dobit će po tamburi jer je tamo vojna baza NATO-a, kaže Milardović, dodavši da Vučić od kako je došao na vlast neprestano militarizira Srbiju.